Gospodine ravnatelju, kolegice i kolege, dakle kao što je kolegica Mrak-Taritaš rekla, to jest jedan tehnički zakon, no ja bih govorila o jednoj temi za koju mislim da bez obzira na već uvriježena mišljenja ili pravila takvih zakona da bi se moglo naprosto proširiti vidike. Dakle, na Odboru za prostorno planiranje postavilo se pitanje dodjeljivanja kućnih brojeva nelegalno sagrađenim objektima. Odgovor je bio da se ovaj zakon ne bavi tim pitanjima i da dodjela kućnih brojeva nema veze sa pitanjem legalnosti objekta. Mi godinama i desetljećima svjedočimo devastaciji prostora nelegalnim takozvanim divljim gradnjama. I nitko se na taj gorući problem ne nalazimo još uvijek odgovor i efikasno rješenje. Ovo ljeto smo isto tako imali prilike od Vruje pa nadalje čitati o strahotama koje se u prostoru događaju. Očito je problem u legislativi i kontroli i nadzoru preko inspektorijata. I potrebno je naravno unaprijediti jedno i drugo. I zato predlažemo da svi zakoni koji na bilo koji način dodiruju temu legalnosti gradnje trebaju imati i zakonske odredbe u tom smjeru kako bismo se na svim frontovima postavili i borili se i postavili zakonske barijere tom zlu. Tako i u ovom zakonu o naseljima. Nije logično da dodjela kućnog broja nema nikakve veze i ne ovisi o pitanju legalnosti. Objekt koji nema urednu zakonsku dokumentaciju jednostavno ne bi smio dobiti kućni broj. Mogao bi dobiti neku vrstu popisnog broja za evidenciju. U 21. stoljeću mislim da tehnološki možemo takvu situaciju svladati. I na taj način bismo imali zapravo jedan dodatni registar nelegalne gradnje, a prekršiteljima zakona bismo i time onemogućili normalnu situaciju s nelegalnim objektom, čemu vrlo često svjedočimo, složit ćete se. I nemogućnost dobivanja kućnog broja odnosila bi se na nove građevine, jer ovo unatrag je zaista komplicirano na taj način rješavati. Znači, sprječavanje, demotiviranje, kažnjavanje, naravno, ilegalne gradnje, rekla bih da je jedna od naših primarnih zakona, zadaća u donošenju ili u izglasavanju raznih zakona. I zato, jer je prostor, naime, jedan od najvrijednijih resursa koji nam je preostao i mislim da smo dužni voditi brigu o njemu i spašavati ga na sve moguće načine. I zato smatramo da treba iskoristiti ovu priliku i svaku zakonsku mogućnost da se ilegalnim graditeljima pošalje jasna poruka da se njihove rabote u ovom društvu neće prihvaćati i da će biti sankcionirane gdje god postoji i najmanja zakonska mogućnost. I zato predlažemo da se u ovaj zakon donesu dodatne i unesu dodatne zakonske odredbe koje bi obuhvatile i pitanje legalnosti, odnosno nelegalnosti građevinskog objekta kao jednog od uvjeta za dobivanje kućnog broja. Hvala.